Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allaha yuhibbul lazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Sadakallahu azim. Uvaženi Reis ulema Mustafa Efendija Ceriću, poštovani predsjedniče Izetbegoviću, dragi vjeroučitelji, dragi gosti, svima vama koji ste danas ovdje u ovoj prelijepoj sali, na ovom veličanstvenom i impozantnom skupu, upućujem riječi mira i molim dragog Boga, uzvišenog Allaha Đelešanuhu, da spusti blagoslov i mir na ovaj današnji skup. Zahvaljujem se organizatorima koji su učinili da i ja danas budem dio ovog vaše svečanosti, da budem dio ove ceremonije i da kažem da ste kao vjeroučitelji do ovog današnjeg dana obavljali i činili jedan pionirski posao. Od danas to treba da bude sve drugačije. Vi ste naime u svom radu koje vam je društvo povjerilo i koje vam je povjerila islamska zajednica dobili za zadaću da vam ljudi, da vam građani ponude ono što im je najdraže, da vam ponude svoju djecu. A vaša uloga i zadaća i emanet jeste u tome da tu obavezu ne iznevjerite i da u njih usadite sve ono što je najbolje u odnosu na sva zla koja prijete ovom današnjem društvu. Ovaj današnji skup, ovaj današnji kongres vjeroučitelja treba po meni da uputi dvije jasne poruke. Prva poruka koju ovaj današnji kongres treba da uputi jeste da ukaže na stabilnost i snagu islamske zajednice u Bosni i Hercegovini. A druga poruka koju ovaj današnji skup treba da pokaže ili ukaže jeste zadaća koju vi obavljate. Ja mislim da vi kao vjeroučitelji i mi kao islamska zajednica nemamo pretjerane potrebe da budemo zabrinuti za političke turbulencije u ovom društvu, u našem društvu kada je u pitanju vjeronauka. Koliko god se politika činila i pokazala neprincipijelnom, a ona to na ovim našim prostorima i takako jeste, nijedna politika neće zanemariti 90% ljudi koji isto misle u jednoj stvari. Ja ću se usuditi i kazati da sudbina vjeronauke leži u našim rukama. Sudbina vjeronauke leži u rukama vas, vjeroučitelja. S obzirom na činjenicu da vam roditelji povjeravaju ono što im je najdraže, s obzirom na činjenicu da vi obavljate tako važan i odgovoran posao, ja želim da kažem da će sudbina vjeronauke ovisiti o tome kako i koliko se vi pripremate za nastavu, kako, s kojom pažnjom i odgovornošću obavljate nastavu i svoje obaveze u toku obrazovnog procesa, kako i koliko se usavršavate i obrazujete za posao koji vam je društvo pa i islamska zajednica povjerila. U tom smislu, dakle, vjerujem da je sudbina vjeronauke u ovom našem društvu nešto što će ovo društvo učiniti boljim, nešto što će ovom društvu dati nove pravce, nove polete i nove ciljeve. Ja se organizatoru ovog današnjeg kongresa zaista od srca zahvaljujem. Želim svima vama dobar rad, dobar uspjeh i da ako Bog da nakon ovog današnjeg vašeg punoljetstva vaši rezultati u našem društvu budu puno veći. Esselamu alaikum.